Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi pričati biti će koji su najbolji prirodni multivitamini, zapravo vrste namirnica koje imaju značajne zdravstvene blagodati radi svojih nutritivnih sposobnosti koji pomažu iznimno našemu tijelu i našem organizmu. Mi kada razmišljamo o zdravoj prehrani, uvijek razmišljamo o tome da jedemo što je više moguće povrća, pa voća, cjelovitih žitarica, orašastih plodova, sjemenki i zdravih masnoća koji bi nam trebao biti praktično dnevno, zapravo na dnevnoj bazi izuzetno velika potreba. Ono što razmišljamo o nekim vrstama namirnica imaju veliku količinu minerala, vitamina, specijalno ostalih dodataka ili bitnih nutrijenata za naš organizam. Uvijek imamo tih nekakvih namirnica koje toga imaju jako puno i na prvom mjestu ću vam preporučiti vam je kelj. Dakle, kelj svi poznajemo kao ono listnato zeleno povrće koje ima ekstremne zdravstvene blagodati za naš organizam. Kelj kao takav ima mnogo vlakana, mangana, vitamina B6, kalija i željeza. Jako je dobra namirnica što možemo zamisliti. Dakle, kelj ako mi konzumirate izuzetno dobro. Na drugom mjestu što će vjerojatno manji broj osoba konzumirati, međutim kad god imate šanse, molim vas sredite jedovito morske alge. Dakle, morske alge kao takve, poput algi, norija, kombua i vakamea, vrlo su bogate jodom, sadrže izuzetno veliku količinu ostalih bitnih nutrijenata i mi kao takvi bi ih mogli konzumirati na redovitoj bazi iz svoje perspektive zdravlja. Dakle, nema, kada govorimo o jednom paketu nutrijenata za naš organizam, morske alge su tu uvijek pri vrhu. Dakle, imamo kelj, imamo morske alge. Na trećem mjestu će vam možda biti malo iznenađenje. Dakle, nećete vjerovati kada mi govorimo o mesu, rekao sam u velikom broju slučajeva meso nam je jako loše za organizam, radi loše prerade, uzganja takve vrste, dakle mesa i slično, međutim, mi ukoliko nađemo organsku proizvedenu jetru, jetra vam jedan ili jetrice su vam jedan od najboljih izvora, dakle, prirodnih multivitamina što možete zamisliti. Dakle, jetra kao takva sadrži velike količine vitamina B12, vitamina A i bakra, a ipak ne smije se konzumirati više od jednom do dva puta tjedno. Ono što se zna i govori, dakle, bilo koje životinje koje je organskog podrijetla, praktično je ta jetra najkvalitetniji dio onoga što mi želimo konzumirati. Rekao sam, jetra kao takva se preporučuje maksimalno jednom do dva puta tjedno konzumirati i smatra se do onih prirodnih multivitamina, ali rekao sam, problem je, znam da velikom broju osoba pronaći kvalitetno meso, ali ako imate šansu od prirodne ili organski uzgojene, dakle, životinje i jesti jetre ili jetrice, izuzetno su zdravi izvor, dakle, multivitamina ili nutrijenata za naš organizam. Na četvrtom mjestu ću vam preporučiti jedan orašasti plod koji se nazivaju brazilski oraščići. Imaju iznimno veliku količinu minerala, vitamina, antioksidanasa i smatra se praktično jedno od najzdravijih orašastih plodova što postoji. Jako krasno djeluje na zdravlje srca, jetre, krvožilnog sustava i slično. On kao takav se konzumira recimo do 2 do 3 dnevno, ne više, jako je zdrav izvor, ajmo tako reći, ovih najbitnijih nutrijenata za naš organizam. Dalje što ću vam preporučiti, školjke kao takve su nam jako dobre kao kamenice, sardine, isto tako ribe razno raznih vrsta smatraju se jako zdravim izvorom, dakle, ovih multivitamina. Dakle, generalno razmišljamo da je riba izuzetno zdrava. Sardina, skuša, haringa, recimo losos, bakalar, izuzetno su zdravi. I oni se isto tako smatraju jednim od najboljih prirodnih multivitamina jer daju iznimne zdravstvene blagodati za naš organizam. Još ću vam nešto preporučiti. Kada konzumiramo povrće, rekli smo da je generalno super zdravo, ali još ona zdrava verzija, kao što sam na početku napomenuo, je kelj. Međutim, generalno kada razmišljamo o tamno zelenom listnatom povrću, dakle, to je ona sve priča, razmišljamo o špinatu, govorimo o nekakvim vrstama salata i slično, kupus, rekli smo prije toga kelj, blitva, dakle, nevjerojatno su zdravi za naš organizam. Dakle, takve vrste stvari praktično redovito možete konzumirati, imat ćete iznimne zdravstvene blagodati za svoj organizam. Dakle, tamno zeleno listnato povrće je iznimno zdravo. I na kraju ću vam danas reći, postoji nešto što se naziva ulje jetre bakalara.
Jedra bakalara kao takva je jedan od najboljih izvora vitamina D, neophodan je za zdravlje kostiju, uključuje poboljšanje funkcije imunološkog sustava, prevenciju raka i kao takva je izuzetno, izuzetno zdrava. O njoj sam već puno puta pričao na mom YouTube kanalu, naravno da možete pronaći ono sve što vas interesira. Ali generalno, rekao sam kada razmišljamo, ovo je možda ovo što sam nabrao pri vrhu te nekakve ljestvice. Međutim, rekli smo puno povrća, voća, cjeloviti žitarica, orašnjasti plodova, sjemenki i zdravih masnoća. Vaš život će biti savršen i funkcionalan i prevenirat ćete veliki broj bolesti, naravno i oboljenja. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđa moji video zapise i želite ih redovito primati svaki dan, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona, svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Pišite mi, lajkajte mi video zapise i mi ćemo se lijepo vidjeti u drugoj sljedećoj. Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura Centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban napraviti za sve moje drage pacijente. Ja vam preko 23 godine radim sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija i rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških, degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura Centar programi, dakle, liječenja u mojoj ordinaciji? I ovaj koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite i imate volju doći kod mene u ordinaciju za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura Centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vašu bolest
ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi dakle bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava je to ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost dakle, krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti koje ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili WhatsAppa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.